Pratili smo još jedan slučaj prije nekoliko tjedana kada je stotinjak radnika omiške tvornice trikotaže Galeb izašlo na prosvjed organiziran od strane vodstva tvrtke kojim se zahtjeva poništenje natječaja za zakup velikog kampa kojim je ova tvrtka upravljala u protekle 22 godine. Međutim, zakup je dobila nova tvrtka, istarska tvrtka Rudan. S nama je Goran Fabrić, član uprave upravo te tvrtke. Dobar dan, dobro nam došlo. Dobar dan. Evo, dobili ste zeleno svjetlo od grada Omiša da preuzmete taj dio. I iako moram odmah na početku reći kako vaša tvrtka nije isključivo turistička tvrtka, među vodećima se u području energetske učinkovitosti. Evo sad, prvo pitanje za to u današnje vrijeme kada puno se govori o tome kako moramo biti energetski učinkoviti. Gdje smo tu sad u ovim kriznim vremenima kada znamo da se događa i rat u Ukrajini, neisporuka energije i da trebamo biti štedljivi? Gdje smo tu? Pa evo, mi smo u tu priču krenuli još davnih godina, 93. Tako da imamo puno iskustva. Činjenica da je energetika sada došla u fokus. Nažalost, mi se vjerojatno kao i kod puno drugih stvari trudimo da sami sebi napravimo problema, ne mislim na Rudan, nego na društvo u kojem živimo, tako da u ovom trenutku imamo stvarno dosta projekata, pogotovo što se tiče solarnih elektrana i uglavnom čekamo da netko izda dozvole, da netko izda suglasnosti, ali mislim da svi koji se bave ovim poslom znaju upravo da je najveći problem administrativna neučinkovitost. Kao i svugdje, administrativna, sve se svodi zapravo na administraciju i na dugo čekanje. A sve se svodi da smo izgleda stvorili sustav koji nas je pobjedio, ja to volim zvati nekakvom umjetnom inteligencijom, gdje sami sebi stvaramo probleme. Jer ne postoji nitko tko bi bio protiv toga da napravimo solar, da trošimo manje energije, da nam ta struja bude skuplja. Ne postoji razlog, a evo opet se čeka po godinu, dvije, tri. Dobro, a kako ste se onda iz evo, jednog posla odlučili upustiti i u turizam i tražiti opće zakup za ovaj kamp? Kako je došlo do te odluke? Pa ja moram biti iskren da je moj dolazak u Rudan upravo rezultat činjenice da se netko odlučio investirati u turizam. Prve investicije su krenule još 2013. godine, 2016. je krenulo puno ozbiljnije sa vodicama, pa kasnije akvizicije Paga, Jezerčice i tako dalje. Danas već 40% prihoda ostvarujemo u turizmu. Ova priča, ako smijem, Galeba je malo specifična zato što sam ja na neki način donio sa sobom. To je nešto što sam onako sa strane promatrao u tvrtci gdje sam radio prije i gdje smo još 2020. kao ranija tvrtka bili zainteresirani za koncesiju. Međutim, obzirom na koronu, natječaj se nije proveo ni 20. ni 21. Tako da ove godine kad se pojavio natječaj, znate ono, odjedanput vidite nešto što znate, što ste gledali, što vam je poznato, brzo smo reagirali, to je prednost ovakvih ipak obiteljskih tvrtki, stavili papire, izračunali, dali ponudu i onda se razočarali kad nas netko naziva slučaj. Ne mislim da ste mislili ništa loše kad ste rekli slučaj, ali mi stvarno mislimo da nismo slučaj. Najbolja ponuda, 8 ponuđača, sve jasno, kristalno čisto prema tome. Dobro, koji mislite onda da je motiv radnika Galeba koji su prosvjedovali? Evo, ja sam prateći taj slučaj zaključila naravno da oni strahuju za svoje radna mjesta jer su imali ipak prihode od zakupa kampa 22 godine, osim svoje osnovne djelatnosti. Pa ja prvo moram reći da sam ovako dosta ljubomoran na kolege u Galebu jer nije lako u privatnoj tvrtci kad menadžment ima takvu podršku radnika. Jer očito su ti radnici izašli na ulicu vjerujući onome što im je rečeno, vjerujući činjenici da oni svojim radom ne uspijevaju vjerojatno zatvoriti financijsku konstrukciju i da bez koncesije na kampu njihovog posla više neće biti jer radilo se prvenstveno radnicima trikotaže. Nažalost, to jednostavno ne može tako funkcionirati. To je kao da sada država pokuša pronaći neki kamp i sa tim kampom spasi, ne znam, Varteks. To nema smisla. Dakle, dobro, idemo samo kratko čuti nekog od radnika. Možda nam onda stvari našim gledateljima budu jasnije, pa ćemo pojasniti evo još jednom zašto se protive kampu. Gospodin Tomasović, evo čujemo, čovjek kaže da se nisu poštivali svi uvjeti iz tog natječaja, da je nepravedno što se zaobišla njihova tvrtka. Dakle, ovako, grad je sukladno zakonima raspisao natječaj za zakup kampa,
Na natječaj se javilo 8 ponuditelja. Povjerenstvo za odabir najpovoljnije ponude je razmotrilo sve ponude i dalo prijedlog za koji je najbolji ponuditelj. Dakle, na taj prijedlog svi ponuditelji koji su bili sudjelovali u natječaju imali su pravo uvida u ponude i imali su rok, osim uvida, i rok za žalbu na tu ponudu. Dakle, od svih ponuditelja Galeb je jedini koji je uložio žalbu na tu ponudu. Isto tako će se razmotriti ta žalba na Galebova na prijedlog odabira najpovoljnijeg ponuditelja i nakon što se razmotri ta žalba, vidjet ćemo da ona ima ili nema osnove i nakon toga će ići na gradsko vijeće odluka odabir najpovoljnijeg ponuditelja. Kažu oni da evo ta tvrtka nema dovoljan broj noćenja, da nije zadovoljila taj neki uvjet, je li to istina? To će naši pravnici, odnosno povjerenstvo, utvrditi da li je to točno ili nije. Dakle. Kažu ljudi da bi trebali biti socijalno osjetljiva ta komisija, da ovo tvrtka iz grada, da o poslovanju toga kampa i ovisi dosta i poslovanje tih stotina radnih mjesta, kako to gleda, treba li to povezivati sa koncesijom, kako komentirate? Gledajte, prvnje? Dakle, naravno, želje naše su jedno, a zakonski propisi su nešto drugo. Dakle, mi moramo voditi računa o zakonskim propisima i odluci o raspolaganju nekretninama gradskim, tako da to u ovom slučaju nije povezivo. Ne? Kada očekujete odluku? Kroz sljedeći tjedan. Ovaj pobjednik na natječaju je uvjerljivo najviši godišnji iznos ponudio. Tako je. Dakle, po ovom prijedlogu tvrtka iz Istre je ponudila najveći iznos, druga tvrtka je ponudila nešto isto također, nešto više od Galeba. Znači, prva tvrtka je ponudila 711 tisuća eura godišnje plus onaj varijabilni dio koji ide ovisno o prihodu, druga tvrtka je ponudila 505 i treći je Galeb sa 464. Četvrta mislim da je bila negdje oko 420 tu negdje. Evo, pitanje je sad kojeg su kolege novinari pitali, dakle, je li bilo nekih nepravilnosti u natječaju? Podaci su javni. Podatke ne možemo izmišljati. Podaci unutar 5 godina turističke zajednice daju noćenja, financijski rezultati se mogu provjeriti. Prema tome, mislim da sama činjenica da je netko imao za potrebu pokrenut ovaj drugi, pod navodnicima, socijalni dio priče dovoljno govori koliko sami vjeruju u to da podaci nisu točni. Dobro, koliko mi smo uvijek skloni kalkulirati da je nešto namješteno ako neko dobije drugi, jer očito prelazimo iz jednog još uvijek socijalističkog modela upravljanja, dakle Galeb ima svoju osnovnu djelatnost, ali je uprihođivao novac od kampa. A evo sad je dobila druga, odnosno vaša tvrtka i sad je problem jer će nedostajati to za plaće radnicima, da objasnimo našim gledateljima, to je sad problem uprave kako će se dalje snalaziti Galeb. A što se tiče grada, koliko plaćate gradu, koliko će sam grad, odnosno sami mještani Omiša imati koristi od kampa? Pa, evo, možda ću sad neke brojke koje ću reći su nagađanje, ali mislim da su dosta logične. Dakle, početan iznos natječaja je bio nešto malo preko 200 tisuća eura. Pretpostavka je da taj početni iznos nikako nije bio manji od onoga što je do sada Galeb plaćao. Mi smo ponudili 700 tisuća eura. Dakle, generalno grad će dobiti minimalno pol miliona eura više nego što je dobio do sada, možda i više, jer ne znam koliko se plaćalo do sada. Ako usporedimo našu ponudu sa prvom sljedećom, u 20 godina ćemo isplatiti gradu 4 milijuna eura više. Ako usporedimo našu ponudu sa ponudom Galeba, isplatit ćemo gradu 5 milijuna eura više. A pretpostavka je da ako smo mi dali 30%, odnosno 50% veću ponudu od Galeba, da otprilike računamo i sa 50% većim prihodima. A ako je to tako, mi smo onako preko prsta računali da to znači da ćemo i kroz varijabilni dio gradu dati u 20 godina otprilike 2,5 milijuna eura više nego što bi dao neko drugi. Dakle, grad otprilike profitira između 5 i 7 milijuna eura minimum. Dobro, jako su to veliki iznosi o kojima govorite. Gdje je tu onda vaša zarada? Kad mislite da ćete ove i zakup, ali investicije koje će se trebati vjerojatno provesti, isplatiti? Pa mi smo svjesni da je to koncesija na 20 godina. Imamo iskustva, znamo kako te stvari funkcioniraju. Kamp je trenutno u stanju u kakvom je nakon ovih 20 godina. Međutim, činjenica u kakvom je stanju? Pa rečimo, možemo li reći da je u lošem, u zapuštenom, u dobrom? U kakvom je? Pa idemo reći da su kampovi na takvim pozicijama u nekim drugim destinacijama, recimo u Istri, u puno boljem stanju.
da tamo niko nije trebao vlasnike tjerat uredbom ili uvjetom koncesije da kamp privedu na 4 zvjezdice, jer je to potpuno logični biznis. Mi stvarno računamo s time da ćemo na vrijeme ući u kamp, tako da ćemo krenuti sa pripremom već i prvim investicijama za 2023. Računamo s time da već 2024. taj kamp može biti 4 zvjezdice i uvjereni smo, obzirom na Omiš, na poziciju samog kampa, na činjenica da je u gradu zapravo na plaži, prvi red do plaže, činjenicu da je na 30 minuta do Splita, da mi možemo dobiti kamp koji radi cijele godine, a sada da ne izlazim sa nekim brojkama od kolega, ali dosta je jednostavno danas dobiti nekakav benchmark koliko takav kamp radi u Istri. Ja stvarno ne mislim da u Dalmaciji, koja ima više sunčanih dana i koja je sada sa Dalmatinom povezana na 4-4,5 sata od Zagreba, zašto bi kamp u Omišu radio loše nego kamp u, recimo, Vrsaru. Ništa, poželjet ćemo vam puno uspjeha u radu. Uspješne tvrtke u Hrvatskoj su uvijek dobro došle, uvijek pratimo i pozitivne primjere u moru negativnosti da iskoči nešto ovako. Hvala vam puno za danas. Pa ja bih samo, ako dozvolite, rekao jednu stvar. Naravno, to se ne odnosi na radnike trikotaže, oni će izabrati gdje žele raditi, ali što se tiče svih radnika koji su radili u kampu, evo, nama će sigurno radnika trebati, prema tome otvoreni smo i istog trenutka čim potpišemo ugovor, pozivamo svih da nam se jave. I jako dobra informacija, evo, nema straha za radnike u kampu ukoliko znaju da dobro raditi svoj posao, natječaja će biti. Hvala vam puno. Hvala vama.